tu nagradu. Gospodo, na samom smo kraju, dajte mi Bruno, dajte mi vi, pokušajte dati barem, ako ne obećanje, onda nešto slično. Džoserov memorijal, opet, zašto ne? Facebook grupa je... Pa ja sam se čuo nedavno sa Akijem i Aki je rekao da ćemo ga vratiti onako kakav je veliki nekada bio. Meni je to drago kad me Aki zove, drago mi je kad me zovu ljudi iz politike, bio sam šokiran kad je došao u jednu krizu na 20. memorijalu, kad je došao do rascijepa, jer memorijal je zastranio neku drugu stranu glazbeno, nije bio više rokerski, puklo je unutar odbora i tako dalje. I odjednom ja vidim naslovnice svugdje, vidite ta vražija politika. Ivan Jakovčić, 2 spasit ću memorijal. Ma ko si ti, čovječe? Ti si u Briselu umjesto ono što sam prije 10 godina rekao. Njemu nije mjesto u Briselu nego u Lepogledu. I to je sramota. Moramo stati, gospodine Langer. Na kraju, on je neviđena sramota. Hvala lijepo, moramo tu stati, završiti emisiju. Hvala političnom Zagrebu da takav čovjek još egzistira. Dakle, ako sam iz atomskog skloništa, ako padne atomskog bomba, znate ko će preživjeti? Žohari i Ivan Nino Jakovčić. Hvala lijepa.